prostori jednog malog brata, fra Nikole Pavelića, Hrvata, Šibenčanina, Franjevca, koji je u dalekom 14. stoljeću prošao svoj životni put od rodnog Šibenika, Krešimirova grada, preko naše Bosne, gdje je kao blagovjesnik navještao Isusovo evanđelje Bogumilima i završio, kao i toliki Hrvati izvan domovine, u Jeruzalemu, Kristovoj domovini, na stratištu i lomači 14. studenoga 1391. godine. U prvom dijelu proslave kanonizacije u bazilici svetog Ivana Lateranskog, majci i glavi svih crkava, gdje počivaju kosti solinskih mučenika, koncelebrirali su hrvatski biskupi i preko 400 naših svećenika. Podotaknici iz Hrvatske obnovili su vjernost majci crkvi u ime crkve cijeloga našega naroda. Thank you.
hrvatskom i drugim jugoslavenskim narodima. Postulat Santa Mater Ecclesia per Sanctitatem Vestram Catalogo Sanctorum Arspidi et etampam Sanctus ad omnibus Christi Fidelibus Pronunciari Beatus Nicolam Savelic Deodatum de Ruticinio Stefanum de Cuneo Pertum de Narbona Cates Ordinis Minori. Bilo je sama kanonizacija u Baziliki Svetog Petra. Nasljednik Svetog Petra i namjesnik Kristov, Papa Pavao VI, vrhovnom vlašću proglašava Nikolu Pavelića prvim hrvatskim svecem. Izgovorio je uzbuđenim glasom. Na pohvalu presvetog trojstva, na uzvišenje katoličke vjere i na porast kršćanskog života, vlašću gospodina našega Isusa Krista, svetih apostola Petra i Pavla i našom, pošto smo zrelo promislili i izazvali pomoć Božiju, proglašavamo svetima blaženog Nikolu Pavelića i drugove mučenike. Autoritate Domnosti Jezu Kristi, Beatorum Apostolorum Petri e Pauli ac nostra, Natura de liberazione preabita e divinis opes secius implorata, Beatum ad hoc
Odreče samog sebe, neka svaki dan uzme svoj križ i neka me slijedi. Jer ko hoće spasiti život svoj, i gubit će ga. A ko izgubi život svoj radi mene, spasit će ga. Što koristi čovjeku ako cijeli svijet da dobije, a sam sebe izgubi ili se upropasti? Ko se postidi mene i mojih riječi, toga će se sin čovječi postidjeti kada dođe u slavi svojoj i očevoj, i svetih anđela. Riječ je Gospodnja. Namo fieru vueri det meo sermone, un figlio domini se luesce, uno venere di maestade tuo et padri, et santoro angelorum. Verbum Domini.